pjesma je naša propovjed i evo, mi bismo vam rado čak, ja možda još i rađe, sad zapjevali još koju pjesmu i da je to to. Bilo bi i dovoljno, zar ne? Ali imamo neko vrijeme u kojem bih želio s vama podijeliti jednu duhovnu poruku koju osjećam onako da mi leži na srcu i da nam može biti u konkretnom svakodnevnom životu možda lijepi poticaj pa i ohrabrenje. Jer kao što rekoh, uvijek gdje god dolazimo, kad god dolazimo, zapravo život je takav da nama najviše trebaju ohrabrenja. Ja sam za ohrabrivanja, uglavnom. A htio sam s vama danas razmisliti malo o jednom događaju jako poznatom iz Biblije, a kojem odmah ćete znati kad vas budem upitao, da li vi volite svadbe? Volite svadbe, jel da? Pa ko ne bi volio svadbe, svi volimo, svadbe su vrlo zanimljive, vjenčanja, svadbe, sve to ovako, uvijek smo svi veseli, onda razdragani. Ja sam znao neki put reći, volio bi nešto onako posebno doživjeti na neko vjenčanju, uvijek je to sve više manje isto. Samo na filmu gledam gdje čeka se da ona kaže da, a ona se okrene i pobjegne i odbjegla nevjesta. Ja nisam to nikad doživio, ste vi to kad bili uživo. Rekao, kad ću ja nešto doživjeti ovako, nešto drugčije, malo, uvijek sve isto, svi da i ništa ne očekujem nešto novo, ali malo se šalim, ne daj Bože. Uglavnom, sve je to više manje isto, ali svejedno svi volimo i to su uvijek događaje koji okupljaju ljude. I vjerujem da smo svi sretni. Ima jedan takav isti događaj, dobro znate, koji se dogodi u Bibliji, na kojem je nazočio, bio prisutan sam Isus Krist. To je svadba gdje je? Svadba u Kani Galilejskoj. Kad bih vas pitao, što mislite, da li je sa Isusom dosadno? Da li je dosadno biti i živjeti sa Isusom? Što biste rekli? Meni je drago što ja vidim da vi kimate glavom da nije. I da, ja se apsolutno slažem s vama. S Isusom nije i ne smije biti dosadno. Jer ako je, znate što to onda znači? To znači, ili ga nismo dovoljno upoznali, ili smo ga možda krivo upoznali, ili mu se još uopće nismo dovoljno približili. Onaj ko misli da je sa Isusom živjeti dosadno, zapravo nešto od toga je kod njega slučaj. Najvjerojatnije ga uopće nije upoznao. Zašto to kažem i tvrdim? Pa zato što imamo Isusa ovdje na svadbi. Pazite, ko završi na svadbi? Na svadbi završi netko koga su mladenci pozvali da dođe, jel tako? S pozivnicom. Što znači, mladenci u Kani Galilejskoj su zapravo pozvali Isusa na svadbu. Pazite, ne zovete vi na svadbu nekog ko vam je dosadan ili do kog vam nije stalo, kog ne želite na svojoj svadbi. Na svadbu svoju svadbu zovete one ljude koji su vam super, koji znate da će na svadbu biti odlični, koji će s vama znati veseliti i radovati. A Isus je očito bio osoba poznata da se zna veseliti i radovati s ljudima. I moje prvo pitanje iz tog događaja, a samo razmišljanje sam nazvao utjecaj na svadbi, on se nalazi zapisan ovdje u Ivanovom evanđelju, a vi dobro znate, nećemo čitati. Na toj svadbi je dakle bio Isus i oni su ga zvali i nisu se bojali da će im pokvariti svadbu. A ono što sam htio reći, zato sam i vas pitao šta mislite, je dosadno, ja sam primijetio da ima jako puno kršćana i ljudi koji izbjegavaju Isusa u nekim svojim važnim događajima za sebe u svom životu. Jeste to primijetili? Kad oni imaju nešto važno za sebe, onda oni maknu Isusa da im, evo, taj dan ili tu večer ne smeta, da oni se mogu veseliti, jer se boje da će im Isus pokvariti raspoloženje. Da li sam rekao možda nešto previše? Ali bojim se da postoji onako u rutini, u tradiciji kršćana mnogi koji će se nazvati kršćani, ali kad imaju nešto svoje, onda za trenutak bi maknuli Isusa da im ne smeta baš taj dan ili tu večer i onda da se mogu opušteno, jer se boje da Isus možda bi tu im pokvario njihov dan za nešto što su se oni spremili. Da li tu može biti
ako mi poznajemo Isusa, ako se živimo s njim? Ja sam uvjeren da ne. I stvar je u tome što ne poznajemo. Zašto? Zato što Isus je raspoložen čovjek. Na ovoj zemlji bio. I Isus je Bog koji želi biti s ljudima u njihovim radostima i u njihovim žalostima. Moje pitanje za vas koje sam htio postaviti, znamo li se mi radovati s ljudima koji žive oko nas? Isus se je očito znao radovati s ljudima. Inače ga ne bi zvali na tu svadbu. Da on nije bio osoba koja se znao radovati s ljudima, ne bi ga ni zvali. A zašto ja to pitam? Pa bojim se da se možda mi nekad malo zatvaramo u našu sredinu, adventističku ili koju god već. I kao da se dovoljno ne znamo radovati s ljudima. A jako je važno da se mi povežemo s ljudima u emocijama u kojima su oni trenutno možda raspoloženi. Isus je sam rekao, radujte se s radosnima i plačite s plačnjima. Tako ćemo se povezati. Mi se s ljudima ne povezujemo, ne radujemo se s njima jer je ta radost njihova nama, mi smo presveti da se radujemo s njima u njihove radosti. Ali Isus ne. Isus je bio na svadbi u Kani Galilejskoj. Dragi moji, da li vi znate kako su izgledale onda pa i danas svadbe na Bliskom istoku u Kani Galilejskoj? To nije bio jedan dan. To je bilo tjedan ili 2 tjedna. Svadba na Bliskom istoku. Na njoj se veselilo, pilo, jelo, plesalo, šalilo, smijalo, veselilo, svega je bilo. Radi se o Bliskom istoku. Radi se o Kani Galilejskoj. Isus je bio na toj svadbi. Izvješće koje počinje ovdje kaže 3. dana je počeo događaj koji znate dobro da se dogodio. Isus je već bio 3 dana na takvoj svadbi. I usudi bi se reći da među nama u našim crkvama ima dosta ljudi koji bi puno prije Isusa napustili tu svadbu već. Ali Isus je ostao tu i bio je 3. dan. I ne samo da je bio 3. dan, nego Isus nije bio party breaker, nego je zahvaljujući njemu ta svadba uopće i produžena još možda tjedan dana. Idemo mi sad u taj događaj ući da vidimo koje mi to duhovne poruke duboke možemo dobiti iz ovog događaja. Dakle, kao prvo, da krenemo redom. Ako su te svadbe tako dugo trajale, to znači da su domaćini koji su priređivali morali dobro znati koliko im dolazi ljudi, koliko treba pića, koliko treba hrane, je li tako? To se trebalo fino izračunati. Kad sam to mislio si da toliko dugo traje dok sam malo to proučavao u literaturi, a imali smo i mi svadbu prije nekih 1,5 dana, odmah sam si mislio, meni, pa ko je to hranio, ko je mogao, pa kako su siromašne obitelji, ne znam koliko su oni imali uzvanika, vjerojatno isto je bilo najmanje 100, pa na više, ja vjerujem. Kako su oni hranili 100 ljudi 2 tjedna, tjedan dana i napajali sa pićem? A znate kako je to otprilike bilo? Malo sam ja razgovarao s mojim sinom, najstarijim koji nije s nama ovdje, on je etnolog, završio na Filozofskom fakultetu i etnologiju, između ostalog i francuskog jezika. Kaže on, isto kao i u našim krajevima negdje. I vjerojatno ćete vi znati, on je spominjao Slavoniju i to. Znate kako se ide? U kuću mlade, pa u kuću mladoženje. I onda se dođe tamo i onda svi zajedno negdje, to sve traje danima. Ali cijelo selo dolazi i šta se dešava? Sve žene nose zapravo hranu. Prilog, kao zajednički ručak danas ćete imati, svi ste donijeli. Tako i onda. Oni su svi donosili svaki svoj prilog, neko kruh, neko, rižu, neko salatu, neko kolače, smokvina ili što već je. Svi su pridonosili. I zapravo, kada ja malo bolje razmislim, pa to je super bilo. Ja sam si baš kad smo imali sve mislio da smo bar mi, tako, da ne bi otišli na noliki novci. Nije to loše, jel da? Međutim, svima koji su donosili i koji su bili tamo, bila je sigurno i Isusova majka Marija u Kani Galilejskoj i nakon 3 dana odjednom se dogodilo nešto što niko nije očekivao, nepredviđeno. Dobro znamo što. Oni su vidjeli da je nestalo vina. Nestalo je vina. Već 3. dan. Dragi moji, na Bliskom istoku u Kani Galilejskoj završiti svadbu zbog tog što je nestalo vina bilo bi velika sramota. I za cijelu obitelj i za taj par.
A isto tako ne možete točiti nešto drugo nego vina na Bliskom istoku za svadbu. I oni su se našli u velikom problemu. Za problem nije znao niko drugi nego poslužitelji, ono iza zavise. Svadba, ljudi uzvanici su lijepo sjeli za stolovima, a ovi poslužitelji koji sipaju su došli i rekli u panici, nema više vina, evo i zadnje, posude vadimo zadnje. Šta sad? Svi su se počeli izgledavati, glavni organizator u čudu, šta sada radimo? Niko ništa nije znao. A ja sam se pitao, što bi ja da sam bio tamo i da sam možda saznao za problem, što bi ja mislio? Ne znam što bi mislio, ja ne znam, možda bi pomislio, kako se to izračunalo, pa da su znali koliko ima ljudi, koliko traje, sve se znalo, pa kako ste to proračunali? Šta im mogu, ili nek idu sad, nek zovu, nek telefoniraju, nek im donese prvi dostavljač. Ili bi možda rekao, šta se to mene tiče, to nije moj problem, to je njihov problem. A zašto to govorim? Zato što sad dolazimo do prvog iznenađenja na ovom događaju, jednog iznenađenja za kojeg se pobrinuo, znate tko? Znate tko se pobrinuo za prvo iznenađenje u ovom cijelom događaju svadbi u Kani Galilejskoj? Isusova majka Marija. I to time što ona nije nastupila šta nju briga, nego je ona odjednom došla i Marija vam je vidjela rješenje problema. I to znate kako? Onako kako to nitko nije vidio. Nitko nije vidio na takav način rješenje problema kao što je to vidjela ona. Ona je znala da je na svadbi njen sin Isus Krist. Ona je znala njegovo božanstvo. Ona je znala što on može. Nije imala pojma kako i što, ali ona je vidjela rješenje u Isusu Kristu. I ona je vjerovala da on može riješiti taj problem. Možda je to bio neki problem, ne znam kakav, ali ona je znala da ga on može riješiti. I zato je moje prvo pitanje koje vam želim postaviti za razmišljanje ozbiljnije svima nama danas, vjerujemo li da Isus može riješiti naše probleme? Ja ne znam tko je od nas danas sa kojim problemom došao u ovaj molitveni dom, ali znam da živimo u takvo vrijeme da svatko ima neki problem. Da li je to zdravstvene prirode, da li je u nekom odnosu, da li je posao, da li je financijski, da li ne znam što u obitelji, da li su to djeca koja su otišla ne znam gdje. Da li vjerujete da Isus može riješiti koji god problem da imate? Znate li koja to razlika u životu našem može nastati ako mi vjerujemo da imamo nekoga u svom životu ko može riješiti? Možda neće riješiti na način kao što to mi mislimo da se treba riješiti. Ali znamo da ako mu se obratimo u molitvi, on to može riješiti. Ako ga iskreno molimo za rješenje bilo kojeg našeg problema, on će ga riješiti. Na svoj način. Divno je znati da imamo nekog, da imamo iskustva s njim, da ga poznajemo. I ako ga poznajemo, kao što je to Marija znala. Marija je poznavala Isusa, imala iskustva s njim i ona je znala da on može riješiti problem. Suprotno tome, ako mi ne vjerujemo neki put da nam Isus može riješiti neki naš problem, znate što to znači? To znači da ga možda ne poznajemo dovoljno. Ili možda nemamo nikakvih iskustava. Trebamo se pitati koliko mi imamo iskustava sa Isusom. A ako imamo iskustva, ako ga poznajemo, ma divota je, problemi dolaze, ali mi imamo neko nadano rješenje, mi znamo, ali naš Isus može to riješiti. Ako ništa drugo, zapamtite ovo. Isus može riješiti na svoj način naše probleme. I da vidimo dalje u događaju. Dakle, Marija je znala da on to može i onda se uputila k njemu i uputila mu jednu molitvu. Znate koju molitvu je ovdje uputila Marija Isusu? Možda se sad pitate, pa ne sjećamo se da je u tekstu tu ima baš neka molitva koju je uputila Marija. Ima jedna molitva od 2 riječi. Nemaju vina, tako je. Pa to je molitva, zar ne? Kakva je to molitva? Kako to tip molitve bi bio, šta mislite? Posrednički neki, jel da? Ona se molila za njih. Nemaju vina. Rećete, kakva je sad to molitva, nemaju vina? Ma znate što? Isus je naš najveći i najbolji prijatelj.
I on želi da mi njemu dođemo sa svim onim što osjećamo trenutno na našem srcu. Da, nas stalno uče, nemojmo stalno nešto tražiti, moramo se moliti samo za Svetoga Duha i za ono. Da, znam, trebamo. Ali nije zabranjeno, dragi moji, moliti se Bogu za sve što trebamo i što nemamo i što nas tišti, muči na srcu, nas ili neke naše mile i drage. Pa Isus jedva čeka da mu dođemo i kažemo, nemaju posao, nemaju zaplatiti račun, doći će im, oduzet će im kuću, ovrha. Nemaju zdravlje, nema, bračnog druga, nemaju djece, što god. Spredajmo Bogu sve, dođimo mi njemu s tom molitvom. On će znat šta će učiniti. Nekad neće, nekad hoće. I mi se ne smijemo niti buniti. Ako smo mu se iskreno predali, znamo da će Bog učiniti ono što je za nas najbolje iz nekog razloga što samo on zna. Ali uputimo Bogu molitvu, nemojmo se ustrčavati. Ja vas ohrabrujem. Budite slobodni. Što god vas tišti i muči. Ne moramo se mi moliti samo o Božje danom Svetog Duha i misija i ovo i ono. Sve što nas konkretno i svaki dan muči. Pogledajte vi psalme. David dolazi onim, ima puno vrsta psalama, jedna od vrsta su psalmi tužaljke ili tužbalice, kako tko kaže. Šta sve tu David govori? Pa on dolazi i istovaruje dušu svoju sa svim živim. To i je najbolje, kad mi dođemo Isusu i istovarimo mu svoju dušu sa svim što nas tišti. To Isus i želi i hoće. On je naš prijatelj. On jedva čeka da nas usliši. Ako mi šutimo i on nije dionik našeg života, kako ćemo onda? Idemo dalje. Kad je ona to rekla, nemaju vina, kako je Isus reagirao? To kako je Isus reagirao, to je mene čitav život mučilo, znate? Izgledalo je što? Kao da je malo neljubazan prema mami. Jel' tako? Ne znam kako je u vašem prijevodu, ali u ovoj stvarnosti koju mi koristimo kaže, što hoćeš ti od mene, ženo? Kakav je sad to odgovor? I kako vi tumačite to? Onako izgleda malo, pa dobro, kako sad to on odgovara mami svoje? A da li se mama naljutila? Nije ona to doživjela kao nikakvu uvredu. Znate zašto? Zato što niti nije to bila uvreda. Rekao sam na početku da se ona pobrinula za prvo iznenađenje. Znate zašto je to bilo iznenađenje? Zato što žene su brinule za one poslove, a za jedan od rijetkih poslova koji su brinuli muškarci bilo je vino. Pa mislim da je tak i danas otprilike, jel da? Uglavnom, nije vino bilo briga za ženu da brine. To su brinuli muškarci o vinu. A ona je podmetnula leđa da kaže, ona je vidjela rješenje, na Isusa Krista je ukazala. I došla je i rekla, nemaju vina. I sad, kad njoj Isus kaže, što hoćeš ti od mene, ženo? Ne govori on ništa ružno svojoj majci. On zapravo ukorava te sve muškarce okupljene koji stoje i bleje i ne znaju šta će sad napraviti, niko ništa ne zna šta bi. A ona žena koja ne bi ništa trebala poduzimati, ona zapravo poduzima. I znate što on kaže? On kaže, a što hoćeš ti, mama, kud se ti, pa to uopće nije tvoj problem. Ženo, ti si žena, razumijete? Što hoćeš ti, mama, od mene? Pa ti ni ne moraš. Pa ti si žena, to nije tvoj problem. Ali on time što kaže zapravo nju hvali. Ali ti, iako si žena, i nije to tvoj problem, a ti se brineš. Ti želiš ljudima pomoć. Zapravo bi trebali ovi tu nešto svi poduzimati, oni ne znam sami šta bi, a ti, ti se kao žena, ti poduzimaš stvari. On je nju pohvalio. Zato se ona nije ništa naljutila. Nego znate što je napravila? Rekla je odmah nešto dalje i mi vidimo da je to ono što nju krasi. Ona je vidjela probleme i potrebe ljudi. I to je moje drugo pitanje koje ja želim uputiti vama. Nije ju trebalo biti briga. Nije to njen problem. Ali ona je htjela pomoć. I zato ja pitam sve nas danas, kako mi reagiramo na probleme i potrebe drugih? Ne pitam sad to samo zbog našeg koncerta danas i humanitarne svrhe, iako i to možemo primijeniti, nego inače. Možda mi reagiramo, pa dobro, prolaze izbjeglice, tamo su u Africi gladni, u Keniji, jel tako? Ja sam mi kažem, šta mi možemo napraviti? Nije to naš problem.
I da, u puno slučajeva ne možemo ništa naprijed, osim možda ispeći kolače ili ne znam što. Ali mi uglavnom se oglušujemo na puno stvari, jer to se nas ne tiče, ne možemo mi tu ništa. Međutim, možda nešto i možemo. A ima jedna stvar koju je Marija učinila, koju svi sigurno možemo, a to je možemo ukazati na onoga koji može. Ona je ukazala na Isusa. Nije ni Marija ništa mogla napraviti, nije Marija mogla pretvoriti vodu u vino. Ali ona znala tko može. I zato mi učinimo sve što možemo, ali nemojmo nikad niti propustiti ukazati na onoga koji može. I što više idemo dalje. Ne samo da je ukazala. Jer rekao bih ovako, milijuni kršćana po svijetu ukazuju na Isusa Krista. Hallelujah, praise the Lord, Jesus Christ. Svi ukazuju na Isusa. Međutim, ona je još nešto dalje rekla. Ona je rekla, što god vam rekne, učinite. Ona je ljude pozvala i da konkretno učine, poduzmu akcije koje će im on reći. Znači, jedno je riječ Božja, jedno je Isus Krist. Ali smo se kad mi pitali, koliko često mi pozivamo ljude da stvarno nešto učine sa svojim životom, konkretno. Lijepo je, kažem, haleluja, praise the Lord, ali dajte vi učinite nešto konkretno. Sa svojim životom. Možda promijenite poštivanje načela, možda promijenite shvaćanje zapovjedi, možda promijenite svoj pridonos u zajednici, možda konkretno učinite nešto. Ona je njih pozvala i rekla, što god vam on rekne, do it. Učinite. Pozivamo li mi ljude da učine ili, ajmo ovako do kraja prevesti, pozivamo li mi ljude da oni žive po Božjoj riječi? Onaka kako je Isus zapisao nam riječi svoje, kako je Božja riječ. Pozivamo li mi ljude da oni žive tako? Ili se možda bojimo ih pozvati? A gledajte što je dalje bilo. Kad je ona to rekla, tek za mene počinje spektakl ovog događaja. Nevjerojatne stvari se počinju dešavati. Ona njima rekla reći što god rekli učinite i onda imamo sljedeći stih u Ivanovom tom drugom pogledu gdje kaže Isus im tad reče i što je rekao? Napunite posude vodom. I onda još veći spektakl imamo i napuniše ih do vrha. Imamo tu ovaj aorist, napuniše ih, koji označava jednu svršenu u prošlom vremenu radnju. Oni su to napravili. Ali znate što je meni čudno? Između prve i druge rečenice ja ništa ne vidim zapisano u Bibliji. Ne znam zašto meni to čudno. Pa čekajte, ljudi sad gledaju, on kaže, mislim, nestalo je vina i sad on kaže, napunite posude vodom. Pa šta će oni s vodom? Na svadbi? U Kani Galilejskoj? Na Bliskom istoku? Pa znate što, pa to je uvreda do smrti, pa to ne dolazi u obzir. Mislim, a i čemu sad puniti te posude sa vodom? I mislim, ja pokušavam zamisliti ljude koji su tamo bili. On traži da napune posude vodom. Zašto? Zbog čega? Međutim, niko se ne buni. I to je za mene spektakl i iznenađenje. Nemate da bi tko riječ rekao, nego samo kratko izvješće i napuniše i do vrha. I sad još dalje, jer vi znate 6 kamenih posuda, da ne čitamo tekstove, trebamo požuriti, to su vam 2 do 3 mjere svaka kamene posuda, ja sam malo istraživao, radi se od 500 do 600 litara vode. Pa sad ja vam kažem, jer vi znate što je značilo napuniti 500-600 litara vode tada u Bliskom istoku u Kani Galilejskoj? Mislim, to nije bilo da su donijeli šlauf, gurnuli u vodu i odvrnuli pipu, pa malo jače i jednu, drugu, treću i šestu. To je trebalo donijeti od nekog izvora i napuniti, ali mi imamo izvješće i napuniše. Ima još jedna zanimljiva stvar. Da, sve su radili žene, ostalo za vino su bili muškarci, ali kad trebalo nositi vodu, znate ko je to radio? Žene su nosile vodu. Možda su zato brzo odlučili tako pa su rekli, napunite. Ženu donesite. Nije bio neki problem, mislim, ne? I napuniše, jel? Uglavnom, oni su napunili s vodom. I sad ide još veći spektakl. Nakon toga, kad su napunili, Isus kaže, sad zahvatite i odnesite ravnatelju stola. Pa oni su rekli, dobit ćemo otkaz u glavu, u čelo otkaz. Pa mislim, nema smisla vodu točiti na svadbu. Međutim, mi opet nemamo
nikakvog bunta, ništa kontra u tekstu, nego reče sad zahvatite, odnesite i opet aorist oni odnesoše. Moje pitanje koje želim postaviti vama. Što vi mislite, zbog čega su svi ti ljudi, iako je sve izgledalo totalno suludo, zbog čega su svi ti ljudi tako slijepo slušali što Isus kaže? Ili vas pitam, koje je to čudo bilo koje je Isus napravio? Prvo čudo u Kani Galilejskoj. Znači, nisu svi ti ljudi do sad već vidjeli njegovo skrišavanje iz mrtvih, da slijepi progledavaju, hromi skaču, ništa još nije bilo. To je prvo Isusovo čudo. I zato ja vas pitam, što vi mislite, zbog čega su svi ovi ljudi na te sulude zapovjedi, toči vodu, nosi vodu na svadbi, njemu tako vjerali i sve slijepo slušali? Šta mislite, zbog čega ili zbog koga? Jest, odgovor je točan. Zbog Marije. Ljudi su poznavali Isusovu majku Mariju. Marija je očito imala takav utjecaj, ona je bila toliko vjerodostojna u svom životu, da kad je Marija rekla, što god vam rekne učinite, nitko nije ni trenutka pomislio da bi se ona mogla s njima nešto šaliti ili da ih nešto pravi ludima ili bilo nešto treće. Ne, to su poštivali onako sa vjerodostojnošću. Ako je Marija nešto rekla, oni su to cijenili, uvažavali, poštivali su je. Marija je očito imala jedan fantastičan utjecaj u svom društvu. Da su ljudi što god je ona rekla poštivali, slušali, cijenili. I zato je moje treće pitanje, dragi moji, evo ga, po čemu nas ljudi poznaju i kakav je naš utjecaj? Znate li, jel vidite iz ovoga koliko je važno kakav je naš utjecaj i po čemu nas ljudi poznaju? Možda bismo puno bolje i više mogli raditi misiju u svijetu i u svom okružju gdje živimo, da nas možda još po nečem boljem, da nam je utjecaj još veći i jači. Svako sam sebe treba zapitati, ja sebe, vi sebe, kakav je naš utjecaj, šta mi širimo, koliko nama ljudi vjeruju. Jer gledajte, ispada da će ljudi doći do Isusa ako nama povjeruju, možda će povjerovati Isusu. Oni nisu znali ni mogli ništa znati o Isusu do tada, ali zbog Marije su povjerovali, imali iskustvo s Isusom. Znate li kolika je to odgovornost kad ja sam pomislio da o nama ovisi, da sam ja odgovoran, hoće li netko doći Isusu i pravilno prihvatiti, shvatiti i tu našu crkvu Isusa i Boga, da sam ja taj kanal koji mogu biti pozitivan ili možda mogu biti negativan. Ja znam jako puno ljudi koji imaju negativne utjecaje. Kad mi neko kaže iz svijeta, koji nije iz crkve, joj, znam nekog onog vašeg tamo iz crkve, ja vam uvijek pretrnem. Ne znam jel ga zna po dobrom ili po lošem. Jer sam imao i ovakve onako iskustva. I uvijek sam rezerviran dok ne čujem po čem ga zna. A nismo pozvani da je naš utjecaj takav da jednostavno ljudi nama vjeruju. I što god kažemo, ako mi onda kažemo što god vam Isus rekao, ako mi ukažemo na Bibliju, ako mi, kažemo kako vjerujemo i što zapravo kaže ta riječ, oni gledaju nas i imaju povjerenje, cijene nas. Naši utjecaj, oni će to razmotriti puno više nego ako je naš utjecaj lila zbog ovog ili zbog onog u životu našem. Da, evo, to je pitanje za nas, imamo li mi vjerodostojnost zbog kojeg bi oni povjerovali. A ovdje vidimo da je ta riječ, kad spominjem Isusa koji je rekao zahvatite, nosite, točite, bila dovoljna za ljude koji su bili tu. Možda se neko mogao pojaviti koji bi rekao, pa dobro, ako on želi pretvoriti vodu u vinu, zar ne bi trebao nešto abraka, čiribu, čiriba i tako dalje, pa pretvoriti. Da li Isus nešto od toga radi? Ništa on od toga ne radi. On samo da svoju riječ. Zahvatite i odnesite. I to je najljepše. Isus to najviše želi od nas. Ako mu možemo vjerovati na riječ. Ima jako puno ljudi, ja sam već malo, ljudi koji su željni nekakvih samo čuda i čudesa i onda će povjerovati, ne mogu ih shvatiti. Jer oni će vjerovati ako vide čudo, ako Bog na nebu napiše, na oblacima ne znam što, ili ako mu se nešto dogodi će povjerovati. A onda to već više nije vjera, onda si, Bog da čuda.
i on će ih dati tu i tamo, ali on želi da mi vjerujemo njemu. Jer to je bit vjere, na njegovu riječ. Na njegovu riječ. Onda je nešto divno što onda on nas graduje. Vidjeli šta se zbio, oni su zaklili vodu i toče. Ali dok su oni točili, ja si pokušavam zamisliti njihove oči, koji su ovako razrogačili i vide crveno vino toči. Ja mislim da su prolili vjerojatno nešto na tom stolu od čuda kad su gledali, a znaju da su vodu natočili i zahvatili. Bili su nagrađeni čudom. Ja vas pozivam sve vas, vjerujmo i proučavajmo riječ Božju. I daće nam i iskustvo i čuda, ako treba onda Isus. Ali nemojmo samo tražiti prvo čuda i ne znam šta sve, ne odmah odgovore na molitve. Posvetimo se toj riječi, jer njegova riječ je dovoljna ako mi vjerujemo. Ako vjerujemo njegove riječi, je potpuno dovoljna. I znate što još? Mene zadivljuje, kad je on tu napravio to vino vam je bilo, ali najbolje moguće. Oni su se svi oduševili s tim vinom. Zato što kad Isus nešto radi, Isus radi najbolje što može. Kad su oni natočili to vino, onda su ovi glavni na stolu, koji su bili ravnatelji stolu, rekli: svatko najprije iznosi dobro vino, a kad se ljudi ponapiju slabije, ti si čuvao dobro vino do sada. Drugim riječima oni su rekli, ono što smo bili bilo stvarno, do sad što smo pili, bilo je dobro. Ali ovo je nešto najbolje što smo ikad pili. I sad, ako ima u nekim glavama još možda malo i ono vino, da se pije vino, alkohol, bla, bla, bla. Neću ulaziti danas u tu temu. Ja vam samo mogu reći da ne mogu vjerovati da bi Isus napravio 500 litara alkoholnog vina zbog kojeg bi se još za tjedan dana svi valjali po podu. Evo, ja to ne mogu prihvatiti. Da li vi možete? Samo o toj temi toliko. Idemo rađe na ovo. To je bilo najbolje vino što su ikad pili u životu. I zato dolazimo do 4. točke koju hoću podijeliti s vama, a to je više izjava nego pitanje, i kaže: kada Isus nešto čini i daje, on daje samo najbolje. Isus daje najbolje kad daje. Isus ne daje škart. I nas poziva na tu izvrsnost. To je karakteristika Isusa. On je u svemu izvrstan. Izvrsnost je njega osobina. Ali nas kao njegove sljedbenike, kao kršćane, mi smo pozvani također biti izvrsni. U svemu što radimo. I u našem poslu, i kad kuhamo doma, i kad pjevamo, i bilo što radimo, čim god se bavi ko naša i poziv, jel nas gleda šef, jel nas ne gleda, jel u crkvu, jel na poslu, jel u našim slobodnim aktivnosti, budimo najbolji u onom s čim se bavimo, što god radimo. Na to smo pozvani. Isus je mogao stvoriti možda i vino iste kvalitete, kao što su dodat pili, ali to nije u njegovoj biti. On uvijek želi najbolje. On što god je radio, uvijek je radio najbolji do kraja, ne nešto polovično. Pa sjetite se raznih čuda koje je načinio. Ne znam, kad je uskrisio Lazara. Pa nije bilo da je Lazar onako, digli su ga neke voze i onda je on onako se digo i opet se srušio u komu i oni gledaju, ali diše, puc radi, dobro je, živje. I onda ga odnesu doma još na oporavak, na rehabilitaciju u Krapinske Toplice. Ne, on je stvarno živio pravo. Ili kad, ne znam, kad je nahranio 5000 ljudi, da li ih je nahranio 4500, a 500 njih su ostali gladni? Ne, preteklo je 12 kotarica, je li tako? Ili ne znam, kad je slijepcu dao vid, da li je on njemu onako progledao i sad on vidi i sad na kraju vidi i ide doma i znate ali ipak vidi i svi su oduševljeni, pa nešto vidi. Ma ne, on je progledao, on je vidio. Hromi, kad je digao njega, da li Hromi nekako ustao onda doma išao onako jedva? Ne, on je skakao od sreće kao jelen. Kad Isus daje, Isus čini najbolje što može. Dajmo i mi najbolje od sebe. Što možemo? Najbolje, najviše. Jednostavno na to smo pozvani, ako smo sljedbenici našeg Isusa Krista. I za kraj,
5. točka, koja može biti malo rezultat, neki problem može se dogoditi, možda je to bilo i u Kani, a to može biti i s nama. To je pitanje koje želim postaviti svima nama. Imamo li mi prostora da primimo najbolje od Isusa? Znate, možda su se u Kani već napili onog lošeg vina i više nisu imali prostora za ono najbolje vino. I zato je moje pitanje za nas danas, čime smo mi ispunili svoj život? Imamo li mi prostora za ono najbolje što nama Isus želi dati? A on nam želi dati. Isus nam želi dati nešto najbolje. Ali problem može biti ako je naš život ispunjen sa osrednjim stvarima ili s lošim, ili s krivim, ili je nestane više, ili se bavimo s ovim, se bavimo s onim, ispunjena nam je i satnica i vrijeme i energija svim živim drugim i onda ono najljepše, najbolje, najfinije što bismo mogli, trebali, na kraju više nemamo za to ni energije, ni volje, ni novaca, ni ne znam što sve ne. Zato moje pitanje svima nama da preispitamo čime je to ispunjen naš život. Imamo li mi prostora za ono najbolje? I moj poziv svima nama je ispraznimo svoj život od lošeg vina. Istočimo loše vino iz svog života i natočimo najbolje koje nam Isus želi dati. Zapamtimo sve ovih 5 točaka, jer nas to može ohrabriti u životu. I ponovno vas pitam, i znajte i vjerujte da Isus može riješiti sve naše probleme. Isto tako, pozivam sve nas da reagiramo na potrebe, kao što je i Marija reagirala na potrebe naših bližnjih. Isto tako, preispitamo sami sebe, po čemu to nas ljudi poznaju? Kakav je to naš utjecaj? Uvijek imamo na umu i znamo da Isus čini i dalje samo najbolje i zato mi sebe pitajmo i činimo i mi najbolje od sebe. I na kraju isto tako pitajmo se, imamo li mi prostora da primimo ono najbolje što Isus daje nama i što nam želi dati. A Bog je dao najbolje što je mogao za nas. Sad će svi slaviti Božić i najmanje će možda misliti na to najbolje što je Isus dao, što je Bog dao. Zašto? Zato što im je život ispunjen svim drugim za vrijeme Božića, nego sa onim najvažnijim i najljepšim najboljim, a to je Isusom Kristom. Tu su svi mogući pokloni, šarenilo, lampice, sjaj Božića, čime je ispunjen Božić. A zapravo ono najbolje od Božića, a to je rođenje Spasitelja. Na kraju za njega više nema mjesta u svemu. A Bog nam je dao ono najbolje od sebe što je mogao. Ja bih želio pročitati samo, pa to je evanđelje, mogli bismo reći evanđelje Staroga Zavjeta, u 53. poglavlju Izajine knjige, one poznate tekstove, da vidimo što je to Bog nama dao, kakav je to najvažniji, najljepši poklon koji može promijeniti našu budućnost vječnu. To su oni poznati reci, Izaija 53.3 dalje, prezren biješe odbačen od ljudi. Čovjek boli, vičan patnjama, od kog svatko lice oklanja. Prezren biješe, odvrgnut. Nema tu božićnog sjaja. On, kaže, je naše bolesti ponio. Naše je boli nas je uzeo. Dok smo mi držali da ga Bog bije i ponižava. Za naše grijehe probodoše njega. Za opačine naše njega satriješe. Na njega pade kazna radi našega mira. Njegove nas rane iscijeliše. Da. Znate da nas Bog zapravo želi sačuvati od sramote, kao što je bila sramota i za onaj par u Kani Galilejskoj da ne bi bilo vina. Bog i nas želi sačuvati od sramote, jer ja bi se usudio reći, svi mi nosimo neku sramotu u svom životu. I to zato što smo svi sagriješili. I tamo je spasio ovaj mladi bračni par da ne budu osramoćeni za čitav život zato što im je nestalo vina. Ali Bog nas želi spasiti naše sramote grijeha. I zato smo čitali ovaj redak što je učinio. I to je riješio. Bog može riješiti sve naše probleme. On rješava i našu sramotu grijeha i jednostavno ono što se mi trebamo pitati, koliko mi dajemo od sebe za našega Boga i možemo li mi dati ono najbolje od sebe.
Da li smo svjesni, da li znamo da nas Isus voli? Ima jedna pjesmica, pa to je dječja, siguran sam da je svi znate, koja kaže znam da Isus voli me. Jer za mene brine se. I kaže znam da Isus umro je. I znam da kad me gleda smiješi se. To je tako dobro. To je sve što nam treba u životu. Da se neko brine za nas, da je s nama u našem životu, on je radostan, on se smiješi kad nas gleda i da je riješio naš vječni problem time što je umro. Ta stara pjesmica dječja sve kaže. To je najbolja božićna pjesmica. Ja pozivam moje dečke da dođu da bi mama otpjevala tu pjesmicu za kraj u nekom aranžmanu koji je Andrija složio i onda ćemo se pomoliti. Ali razmišljamo za to vrijeme stvarno koliko smo sretni što znamo da nas Isus voli i da se za nas brine i da je umro i da nam je ponudio novu nadu za vječni život u ova naša nesigurna vremena. Znam da Isus voli me, jer za mene brine se. Znam da Isus voli me, jer za mene brine se. Isus me voli, Isus me voli, Isus me voli, to kaže Biblija. Znam da Isus voli me, kad me gleda smiješi se. Znam da Isus voli me, kad me gleda smiješi se. Znam da Isus voli me, jer za mene umro je. Znam da Isus voli me, jer za mene umro je. Isus me voli, Isus me voli, Isus me voli, to kaže Biblija. Isus me voli, Isus me voli, Isus me voli, to kaže Biblija. Isus me voli, Isus me voli, Isus me voli, to kaže Biblija. Isus me voli, Isus me voli, Isus me voli, to kaže Biblija, to kaže Biblija. Amen. Ustanimo na molitvu. Dragi naš Oče nebeski, hvala ti i slava što si tako velik Bog i što znamo da nas toliko silno i neizmjerno voliš, da si dao svoga Sina Isusa Krista, koji je došao na ovaj svijet biti najveći poklon svijetu. Pomozi nam da ispraznimo svoj život od lošeg vina i stvari koji zauzimaju naš život, a možda nisu primjerene ili nam smetaju da primimo ono najbolje od tebe što nam ti želiš dati. Molimo te, pomozi nam da prihvatimo taj dar u svom životu i da se mijenjamo. Hvala ti za poruke koje nam daješ i da možemo biti sigurni da ti možeš riješiti sve naše probleme. Pomozi nam, potakni nas da mi vidimo potrebe ljudi, da mi budemo pravi tvoji sljedbenici i kršćani. Pomozi nam da imamo i takav život da je utjecajan, da dobro djeluje na ljude oko nas. Pomozi nam da tvoja izvrsnost bude naš uzor, da se i mi trudimo najbolje što možemo od sebe dati u svemu što radimo. I na kraju doista da
u naš život uđe ono najbolje što nam ti želiš dati. A to je spasenje, to je vječni život, to je riječ tvoja i to je naš spasitelj, Isus Krist koji nas voli, koji nas gleda s ljubavlju, smiješi nam se, raduje se s nama i tako želi da budemo cijelu vječnost s njim. Pomozi nam da učinimo sve što možemo, da još mnoge dovedemo u tu radost, svim onim s čim se bavimo. I zato te molim posebno i za ovu tu crkvu u Felbahu, u Stuttgartu, u okolici i za sve naše crkve od kuda smo došli, da zaboravimo sve neke druge stvari koje ispunjavaju naš život sa lošim stvarima, da ispraznimo neke stvari koje su stvari prošlosti i da napravimo prostora i mjesta za ono novo, za najbolje, za radosnu vijest, za spasenje i za tvoj dolazak, da se spremamo, da budemo spremni. Zato molimo za svu našu djecu, za ljude koji možda su i napustili naše sredine. Pomozi nam da se molimo tebi, nemaju vina, nemaju spasenja. Učini što god možemo i mi učiniti da se vrate u spasenje i da te spremni dočekamo kad ti skoro, vjerujemo, jednog dana dođeš. Sve te ovo molimo i zahvaljujemo ti za ovo vrijeme i za mnoge blagoslovi i sve što si učinio za nas. U ime Isusovo. Amen.